kontrola uma. U kolektivnoj psihi američkih masa dogodila se predaja, ustupanje moći. Javna moć izabranog lidera i vrhovnog rukovodioca prešla je neizabranoj, nevidljivoj grupaciji sposobnoj da ga nekažnjeno likvidira. Avangardno reklamiranje glazba, politika i vijesti od sada će prikazivati osobito u elektronskim medijima. Ponekad ovlaš, ponekad otvoreno sjenovitu stranu stvarnosti, podzemnu amoralnu struju svojstvenu kući smijeha u navodnike, u Luna Parku s izobličenim ogledalima i slično, a povezanu s ekstremnim seksom, ekstremnim nasiljem i ekstremnom brzinom. Kao što objašnjava J.G. Ballard, autor i istraživač okolnosti ubojstva JFK-a, u ovoj prejako osvjetljenoj domeni kojom vladaju prikazi svemirske utrke i vjetnamskog rata, ubojstva Kennedyja i samoubojstva Marilyn Monroe, odvijala se jedinstvena alkemija mašte. Zatiranje osjećaja i emocija, smrt su osjećanja, stalovali su poput kakvog morbidnog sunca nad igralištem tog zlokobnog desetljeća. Što više proučavam kontrolu uma, tajna društva i okultno, to više razumijem suptilnost i skrivenu simboliku, takozvano čaranje riječima podoprto znanošću o imenima, navodnike, koje iskrsavi za prizora atentata na Kennedyja. Obično ubojstvo slobodnim zidarima ne znači mnogo, a kod ubojstva Kennedyja dali su si nevjerojatno mnogo truda i preuzeli veliki rizik kako bi taj njihov gnjusan čin odgovarao drevnom prinošenju žrtve u vidu ubijanja kralja. John Fitzgerald Kennedy postao je prinešena žrtva na 33. stupnju sjeverne geografske širine, dok se na istoj geografskoj širini na ovome planetu nalazi glavni hrab, barem u umovima opakih čarobnjaka, odnosno Salomonov hram u Jeruzalemu, koji je nekoć stajao ondje, koji bi se prema masonskim prisegama trebao ponovno izgraditi na tom 33. stupnju. Glazbeni video spotovi također su puni okultnih i masonskih simbola. Najčešće možemo vidjeti oko providnosti i piramidu u različitim oblicima, a masonski crno-bijeli kockasti pod da i ne spominje. Treba imati na umu da krajnja svrha ubojstva Johna Fitzgeralda Kennedyja nije bila politička niti ekonomska, već čarobnjačka, jer kontrola uma i upravljanje njegovim funkcijama svemoguća je sila u čitavom scenariju laži, surovosti i degradacije. Prije nego što je JFK krenuo na svoj Jornada del Muerto, putovanje smrti, fotografiranje seks jugoslavenskim diktatorom Titom na zavojitim stepenicama u Bijeloj kući. Tito je značajno ime u slobodnom zidarstvu, budući da je to i naslov dat princu Harodimu, prvom sucu i načelniku imenovanom od strane kralja Solomona. Kontrola upa. Kennedy je žrtva ritualnog ubojstva. Tajna društva obožavaju skrivati stvari nama pred nosom, ne samo kroz glazbene spotove i riječi pjesme. Što ako vam kažem da je atentat na Kennedyja bilo ritualno ubojstvo u svijetu
okultnog znano kao, citiran, ubijanje kralja. Piše Daniel Estulin, skraćeno i uređeno 4. poglavlje njegove knjige Institut Tavistok. Zašto svi ovi navodno neprofinjani reperi, autori, country, glazbe i rockeri pjevaju nečem pod nazivom Iluminati, novi svjetski poredak, kišni čovjek i kišobran? Zapravo o tome pjevaju sve češće. Trenutak prije atentata. Svakom studentu masovne psihologije trebao bi biti nedvojbeno jasan, gotovo trenutačni rasap američkog naroda nakon tog šoka na televiziji prikazivanog ubojstva. Mnogo je pokazatelja te preobrazbe. U roku od godine dana Amerikanci su pretežno prešli s pamučne odjeće prirodnih nježnih boja na grčavo obojene umjetne polijestere. Popularna glazba je postala glasnija, brža i puna kakofonije. Po prvi put droge su se pojavile izvan bohemskih subkulturnih geta kao suvremeni trend. U modu su ušle krajnosti svake vrste. Michael Hoffman, suautor knjige Tajna društva i Psihološki rat. Eminem je jedan od mnogih etabliranih i jako popularnih izvođača koji pjevaju o nekome tko se zove kišni čovjek. Ali tko je taj kišni čovjek? Velika većina svjetskog stanovništva sluša glazbu, ali samo mala manjina doista razumije pravo značenje riječi pjesama i njihov utjecaj na slušalce. Mnogo popularnih pjesama koje se probiju do vrha ljestvica slušanosti imaju vrlo važna značenja i smisla. Mnogo njih sadrže aluziju na sotonizam ili okultno, te druga duhovna značenja u obliku određenih riječi, simbolizma i drugih nagovještaja koji se obično previđaju. Ono što ću vam ispričati moglo bi vas duboko šokirati, zato dobro promislite hoćete li nastaviti čitanje. Nemojte poslije reći da vas nisam upozorio. U takve stvari ne morate vjerovati, ali ako ste već skloni nevjerici ovo poglavlje, barem jedan put pažljivo pročitajte. Riječi koje koristim. Neke riječi na nazivu vrlo su uobičajeni i često se koriste u popularnim pjesmama. Ponekad su te riječi ili nazivi skriveni u refrenu ili u zaraznom dijelu melodije. Pa pogledajmo neke od takvih pjesama. Ubrzo ćete početi nazirati određeni obrazac prisutan kod svih njih. Nalazimo se u dupke punoj dvorani. Svjetla se gase, a kamera se usmjerava na dvije osobe na pozornici. Na bijelca s crvenom bejzbol kapom i na vulgarnog crnca s bijelom beretom. O čemu ti pričaš, jebote? Viče crnac. Bijelac polagano korača pozornicom pa zastaje. Ako se ipak vratim, znaš li kako ću se zvati? Rafalno uzvraća svome prijatelju. Hajde gukni kako ćeš se zvati, osorno će momak s bijelom beretom. Kišni čovjek. Kišni čovjek između ostalog ime demonskog duha ili palog anđela. Opaska prevodioca. On govara bijeli reper čije scensko ime je Eminem. Čuju se gromoglasni bubnjevi popraćeni škrikutavom glazbom. Hajmo ruke, viče Eminem, gestikulirajući žustro prema publici koju glasna buka i uzbuđenje bacaju u trans. Ponovimo, kišni čovjek, viče Eminem publici. Kišni čovjek uzbraća više od 50.000 ljudi na stadionu Yankee u New Yorku, mašući podignutim rukama naprijed nazad. U naredne 4 minute izvođači na pozornici ponavljaju riječi kišni čovjek, engleski rain man,
preko 40 puta, a isto toliko puta ponavljanih zanesena publika. U međuvremenu nastupajući dvojac pjeva uglas. Mislite da sam bezobrazan, a ja mislim da ste vi bezobrazni jer me smatrate bezobraznim. Spokojan bit ću kad dosegnem ovu razinu slave. Opsjednut tim vragom pod imenom Kišni čovjek. To je poznato temi, Eminem se vraća kasnije u pjesmi Old Times Sake. Vidi vraga, to je napad kišnog čovjeka s motornom pilom u rukama, krvava mrlja na pregači mojoj. U stvari Eminem jedan od mnogobrojnih etabliranih i jako popularnih izvođača koji pjevaju u nekome tko se zove Kišni čovjek. Isti light motiv koristi Rihanna u svojoj pjesmi Umbrella. Kišobran, gdje se riječi kiša i kišobran pojavljuju u refrenu te u čitavoj pjesmi, a popraćene su prikazom potpuno mokre Rihanne i članica njene plesačke skupine od kiše koja im pada na glavu. Među ostalima tu su, na primjer, reper Fat Joe Feet sa svojom pjesmom Make It Rain, zatim netko po imenu Savage s pjesmom Wild Out, pa Black Stone Sherry i njihova popularna izvedba pjesme Blind Man, te Jamie Foxx sa svojom osebujnom verzijom pjesme Rain Man. Je li slučajno to da tako mnogo etabliranih i stranih umjetnika pjeva u nekome tko se zove Kišni čovjek? Ili se tu krije nešto drugo? Obratimo sada pažnju na same riječi. U refrenu pjesme Foxx pjeva sljedeće. Oslobodi me. O o o o o o o o o. Kišni čovječe, kišni čovječe, kišni čovječe. Reperska skupina The Game u njihovoj pjesmi Call Sunshine pjevaju. Ševio sam sve u 16, to je moj ljubavni cvijet. Štrca iz nas, ko iz kišnog čovjeka, kad guram u šaku u buzu. U pjesmi Anything Jay-Z-a uz gostujući nastup Ušera i Farela imamo. Amaterski ples oko šipke, dođe i uzmi lovu. Zovu me kišni čovjek, kako li se samo ubijala da ti oči ispari. Izraz kišni čovjek ne koriste samo reperi. U svojoj pjesmi The Burning Man spominje ga i teško metalna grupa Wasp. Kišni čovjek u vatri iz pakla hlada. Bob Dylan u pjesmi Stuck Inside of Mobile with the Memphis Blues Again s albuma Blonde on Blonde iz godine gospodine 1966. pjeva sljedeće. Kišni čovjek daje mi dva lijeka i kaže uskači. Također u pjesmi I Wanna Be Your Lover i stiže kišni čovjek s čarobnim štapićem, a sudac kaže za monu jamčevine nema. Izvođač hip-hopa Ja Boj udaje priznanje kišnom čovjeku u svojoj istoimenoj pjesmi. Hej, neka svi kažu, gospodin kišni čovjek, dajte nam malo kiše. Ponesite kišobran, molim, ponesite kišobran. Ela, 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 ej. Bivša superzvijezda country glazbe Tanya Tucker također pjeva o kišnom čovjeku u pjesmi pod naslovom Lizzie and the Rain Man. Ali jedna cura po imenu Lizzie Cooper reče da je on lažov i prevarant. Rekla je da sam sebe nazivaš kišnim čovjekom. E pa sram te bilo. Stvari postaju sve zanimljivije, te vrlo je eksplicitne i očite. Poslušajte na primjer stihove iz pjesme Devils Jay-Z-a. Draga boginjo, možeš li me spasiti? Iluminati žele moj um, dušu i moje tijelo. Draga boginjo, možeš li me spasiti? Tajno društvo, drže me na oku. Ili Tupaka, čija je pogibija, kažu posljedica naručenog ubojstva. Neki kažu kako očekuju da iluminati upokoje moje tijelo. Crnje na tulumu s pucaljkama, opaki tipovi ko što sam misao.
Umjenik je reperska superzvijezda Fatboy Slim u svojoj pjesmi Iluminati. Tajno društvo Iluminati stvarno postoji. Iluminati ti. I Lil Cool Junior u pjesmi I Shot Ya. Iluminati žele moj um i moje tijelo. Tajno društvo prati me posvuda. Sve navedene pjesme pokušajte sada doživjeti ne kao puku zabavu, već se zapitajte što ako u stvari su stvari o kojima govore stvarne. Što ako vam netko pokušava nešto reći na jedan nevjerovatan tavistokopski način, poprilično drsko, tako da to ne možete ne vidjeti. Što ako su ljudi koji vam pokušavaju nešto reći zapravo članovi isti onih tajnih društava i instituta za pranje mozga koji nastoje upravljati svijetom iz prikraja? I šta ako bih vam rekao da u svijetu špijuna i tajnih društava, u svijetu arki i obmana, u paralelnom svemiru gdje vlasti provode svoj tajni plan iza zavjese, nema takvih stvari poput slučajnosti? Pročitamo sad sljedeći niz stihova grupe Prodigy. Pjesma se zove Iluminati. Trebalo mi je 33 godine da spoznam istinu, jasno ko dan. Bio sam premlad i nisam se znao izražavati sinu, ali sada ću je izložiti i prenijeti svima. Ovo nije teorija. Zavjera je stvarna. Žele me staviti u lučačku košulju u sobu s jastucima i zbuniti svijet prodavši mu priču o 12 majmuna. Iluminati žele moj um i dušu i moje tijelo. Tajno društvo drži me na oku. Zašto svi ovi navodno nepropinjeni reperi, autori country glazbe i rockeri pjevaju nečem pod nazivom Iluminati? Novi svjetski poredak, kišni čovjek i kišobran. Zapravo o tome pjevaju sve češće. Poslušamo repera Puff Daddy'a Fita. Crnje ubijene na terenu i sve novorođene bebe znaju da nisu baš spremne za taj novi svjetski poredak. Slične izraze ne sadrže samo riječi pjesama, glazbeni video spotovi također su puni okultnih i masonskih simbola. Znači će možemo vidjeti oko providnosti i piramidu u različitim oblicima, a masonski crno-bijeli kockarski pod da i ne spominjamo. No bi svi poredak otprilike možemo zamisliti, a čuli smo i za Iluminate, zahvaljujući dijelom i popularnim romanima Dan Browna, ali tko je taj kišni čovjek? Kišni čovjek je zapravo vrag, što autor objašnjava na kraju ovog poglavlja koje ovdje objavljujemo samo djelomično. Opaska urednika. Zašto tako očigledno? Mogli biste se zapitati zašto su, ako je doista na djelu zavjera, šutnje sa svrhom upravljanja svijetom navodnih gospodari svemira, umjesto da to kriju, odabrali promicati svoje namjere u pjesmama, glazbenim spotovima i hollywoodskim filmovima. Istina je sljedeća. Tajna društva obožavaju skrivati stvari nama pred nosom. I ne samo kroz glazbene spotove i riječi pjesama. Što ako vam kažem da je atentat na Kennedyja bio ritualno ubojstvo u svijetu okulta znano kao, citiram, ubijanje kralja. Što vam dam dovoljno dokaza koji će vam pokazati da je to istina, usprkos službenoj verziji događaja koja kaže da je predsjednika ubio čarobni metak usamljenog ubojice. Da bismo razumjeli Kennedyjevo ubojstvo i stavili ga unutar sfere tabistokovske kontrole uma tajnih društava, zavjera u unificiranom svijetu i okultnih tajnih nacista, vrata percepcije moramo otvoriti prema donjem svijetu nepoznatih stvari. I to tako da promijenimo način na koji gledamo na detalje i fantastične konvergencije života. To je način na koji su drevni narodi doživljavali svijet, obuhvaćajući viziju koja otkriva svaku vezu i svaki simbol, počevši od značaja imena i mjesta, neizbježno uključujući linije, geografske širine i dužine i raspodjele stupnjeva u geografiji i kartografiji, kao i opsesivne radnje koje proizlaze iz njihovih sjecišta,
a koje su postale poznate kao rituali. Simbolika i druga vrsta aluzija mogu biti upadljive i podsvjesno opažene, ali na svjesnoj razini neće biti vidljive golim okom. U filmovima i spotovima ova vrsta subliminalnih poruka postiže se ubacivanjem prizora koji sadrže kadrove gdje se strelovito izmjenjuju svijetli i tamni bljeskovi. Simbolika je ponekad krajnje očita i lako prepoznatljiva, no kako su značenje ili aluzije koje stoje iza toga većini ljudi nepoznati, mozak to jednostavno filtrira i odbacuje kao nešto beznačajno i besmisleno. No ništa tu nije besmisleno. Zapanjit ćete se kada vidite kako je strogo organizirano bilo Kennedyjevo ubojstvo, unatoč prividnim prizorima kaosa i zbrke. Pri proricanju tajne tajnih društava i tajnih simbola ne bi bilo zgorega uzeti u obzir tvrdnju Einsteinovske fizike. Pretpostavlja se da vremenske odnose između zbivanja ponajprije sačinjavaju specifični fizički odnosi koji se među njima odvijaju. Preko tajnih simbola tajna društva, masonske lože, kultovi i špijuni iskazuju svoju pripadnost. Vječna poganska psihodrama eskalira u ovim modernim uvjetima upravo zato što vrađbine nisu ono što bi čovjek 20. stoljeća bio u stanju prihvatiti kao nešto stvarno. Imate na umu da krajnja svrha ubojstva Johna Fitzgeralda Kennedyja nije bila politička niti ekonomska, već čarobnjačka. Jer kontrola sanjarskog uma i upravljanje njegovim funkcijama sve moguće sila u čitavom scenariju laži surovosti i degradacije. Također treba upamtiti da jednom kad smrtonosni virus raširi, to sama će bolest učiniti ostalo. Dana 22. studenog, godine gospodine 1963. u američkom je narodu nešto umrlo. Nešto što možemo nazvati idealizmom, nevinošću ili traganjem za moralnom izvrsnošću. Pravi razlog i motiv Kennedyjevog ubojstva zapravo je takva jedna preobrazba ljudskih bića. Što više proučavam kontrolu uma, tajna društva i okultno, to više razumijem suptilnost i skrivenu simboliku, takozvano čaranje riječima podaprto znanošću o imenima, koje skrsava iza prizora atentata na Kennedyja. Ubojstvo Kennedyja nepobitno je prožeto ovom znanošću, a sadrži pravu noćnu moru sastavljenu od kompleksnih simbola povezanih s nasiljem, izopačenošću, zavjerom, smrću i degradaciju. 1. Pogledajmo to malo pomnije. Ubijanje kralja. Avangardni klasik James Shelby'a Donarda. Čarobnjaštvo, seks, ubojstvo i znanost o simbolima. Sorcery, sex, assassination and the science of symbolism. Povezuje američke povijesne događaje s grandioznim okultnim planom tajnih društava. Njegovo istraživačko djelo o zapanjujućim poveznicama unutar Kennedyjevog ubojstva ostalo je i sada, dugo nakon njegove smrti, još uvijek nenadmašeno. Damnard piše: predsjednik Kennedy i njegova žena otišli su iz hrama Houstona, a u ponoć ih je dočekalo neumorno mnoštvo koje je klicalo muževnom Bogu sunca i njegovoj zanosnoj, erotičnoj ženi, kraljici ljubavi i ljepote u Fort Worthu. Ujutro 22. studenog sletjeli su kod ulaza broj 28 na aerodromu Low Field, ljubavno polje u Dallasu u državi Texas. U kabalističkoj numerologiji broj 28 je jedan od brojeva pridruženih Salomonu. Salomonsko ime je dodijeljeno broju 28 je Beale. Na 28. stupnju zemljopisne širine u državi Texas nalazi se nekadašnji ogromni Kennedyjev ranč, u navodnike. Na 28. stupnju smješten je Cape Canaveral, odakle su lansirane rakete na mjesec, omogućeni ne samo brojnim predsjednikovim inicijativama, već i njegovom smrću. Jer postavljanje slobodnih cigara na mjesec moglo se dogoditi samo nakon ubijanja kralja. Kod Templara 28. stupanj je stupanje, citiram, kralja sunca. Predsjednik i prva dama stigli su avionom Air Force One, kodnog imena Angel,
Anđeo. Povorka automobila krenula je od Lowfielda ka Dile Plazi, trgu Dilei. Dile Plaza je mjesto na kojem se u Dallasu nalazio masonski hram, odavno srušen, a tu činjenicu potvrđuje i simbolička oznaka na tom trgu. Važna zaštitna strategija za Dile Plazu planirala je cijena ispostava iz New Orleansa, čije se sjedište nalazilo u hramskoj zgradi slobodnih zidara. Dallas u Teksasu nalazi se 10 milja 16 km sjeverno od 33. stupnja sjeverne zemljopisne širine. U slobodnom zidarstvu 33. stupanj je najviši, a snimačka loža škotskog obreda u Americi oformljena je u Charlestonu u Južnoj Karolini, točno na liniji 33. stupnja. Dile Plaza je blizu rijeke Trinity, koja je prije uvođenja mjera za zaštitu od poplave redovito poplavljivala to mjesto. Stoga Dile Plaza simbolizira i trozubac i njegova nositelja, vodenog boga Neptuna. Do tog Neptunova mjesta s trozubcem stigli su, citiram, kraljica ljubavi i ljepote i njen supružnik, žrtveni jarac u obredu ubijanja kralja. Kjani deću. Grčki izraz za ružnu glavu ili ranjenu glavu. Ali pazite sad, kraljica je Jackie, a Kennedek Deč je gelski oblik imena Kennedy. U škotskoj grbu obitelji Kennedy i ikonografija puni su elemenata narodnih predaja. Biljka na njihovom grbu je hrast, a na ukrasu nad grbom nalazi se delfin. Ima li što podudarnije od toga što je JFK pogođen u glavu nedaleko hrastova stabla na Dile Plazi? Mislite da je to slučajnost? U 12.22 automobilska kolona kretala se ulicom Main prema podvožnjaku pod nazivom Triple Underpass, pošavši prvu ulicom Elm. Potonja je bila prizorište brojnih revolveračkih obračuna, napada nožem i drugih vrsta nasilja. Ovdje se nalaze i kazalište Majestic, zalogaonica, crnačka četvrti industrijska zona. Ulice M, Main i Commerce stvore uzorak trozupca u poravnanju s trostrukim podvožnjakom, što će pokazati svaka karta Dallasa. Mnogi analitičari tvrde da su u zasjedi u kojoj je pod unakrsnom vatrom stradao Kennedy sudjelovala barem trojica ubojica. Zlatno je pravilo slobodnog zidarstva da njihove unajmljene ubojice rade u trojkama. U kodnom jeziku masonskih loža njihovi unajmljeni ubojice znani su kao nevrijedni zanatlije. Prema masonskoj legendi Hirama Abifa, arhitekta Salomonovog hrama i mitskog pravca slobodnog zidarstva, ubila su trojica, citiram, nevrijednih zanatlija. Budući je slobodno zidarstvo gotovo opsjednuto gleda na zemlju kao na ploču za igranje s figuricama. Uzorak mozaika s četverouglasnim pločicama odatle i kockasti masonski fot i pomoćnim poravnanjima neophodnim za omogućavanje igre. Ono je prekomjerno zaokupljeno željezničkim prugama i željezničarima, do te mjere da izvan kruga odvjetnika i cirkuskih izvođača niti jedno zanimanje nema viši postotak slobodnih zidara od željezničkih radnika. Nekoliko minuta nakon što je John Fitzgerald Kennedy ubijen, uhićena su trojica skitnica nevrijednih zanatlija na ranžiranom koloduru iza Dile Plaze. Nikad nisu objavljeni podaci o njihovom identitetu, niti o identitetu policajca koji obavio uhićenje. Sve što je preostalo od te 3 minute su niz fotografija, ritualni dodatak crne mise koja označavala ceremonijalno žrtvovanje kralja,
nepogrešiva aluzija na masonsko ubojstvo i pojava jubele, jubela i jubeluma, trojice nevrijednih zanatlija, koji neće biti okrivljeni ni zašto. Ova ritualna simbolika nužna je za ostvarenje alkemijske namjere ubijanja kralja Kamerona. Druga klasa simbolički se raščlanuje ovako. Ideja na latinskom znači božica, ali se na španjolskom može odnositi na zakon ili na pravilo, ili na engleskom na linije nadnaravnog geografskog značaja u predkršćanskim prirodnim religijama. Ley lines, takozvane zmajeve linije, opaska prevodioca. Sustavni raspored i obrazac simboličkih stvari koje imaju veze s ubojstvom Kennedy ukazuju na to da je on bio žrtveni jarac u žrtvenom obredu. Svrha takvog morbidnog ritualizma također je vidljiva u simboličkim obrascima koji kulminiraju u konačnom očitovanju svega što je skriveno. Lee Harvey Oswald. Oswald znači božanska snaga, diminutivni oblik te riječi je os ili os, označavajući snagu. Božanska snaga svojstvena je obred ubijanja kralja. Malo ćemo pomnije razmotriti ulogu koju je odigrala božanska snaga u ritualu ubijanja kralja. Prema pravilu božice na prizorištu Dilgri. Tako je treba ukazati na značaj ubijanja uništenja Oswalda od strane Jacka Rubija, uzevši u obzir simboliku cipelica boje rubina iz čarobnjaka i zoza, čemu se netko može podsmjehivati kao elementima bajke, ali koji ipak simboliziraju neizmjernu moć svjetlosti boje rubina, poznate inače pod nazivom laser. Dok je sudjelovao kao dobrovoljac u Centru za kontrolu ponašanja u Minsku, Oswald je možda bio podvrgnut biotelemetrijskoj implantaciji. Oswald je stanovao zajedno s Kubancima i navodno je prijateljevao s jednim Kastrovim čovjekom znanim jedino po nadimku Ključar. Ključ je naravno jedan od najvažnijih simbola slobodnog zidarstva i simbol tišine. Arlingtonski nekrolog. I Kennedy i Oswald pokopani su u ili kod Arlingtona. JFK na nacionalnom groblju u blizini Washingtona, Oswald na groblju Rosehill u blizini Arlingtona u Teksasu. Arlington je značajna riječ u masonskom čarobnjaštvu i misticizmu, tema skriveno značenje vezano uz nekrolatriju. Kod Kennedyja grobnice nalazi se kameni krug, a u njegovu središtu vatra koja se naziva, citiram, vječnim plamenom. Vatra u sredini kruga predstavlja jednu točku u krugu, a istu vrstu simbolike razabiramo u položaju Kennedyjevog mrtvačkog odra i kovčega u sredini rotonde u kapitolu zgradi Američkog kongresa. U drevnom obožavanju sunca točka unutar kruga simbolizira sunce. Ona je također bila simbol plodnosti, gdje točka simbolizira falus, a krug vaginu. Posmrtni obredi. U drevnim misterijama kandidat za određeno mjesto nije mogao tražiti da mu budu otkrivene najveće tajne sve dok ga nisu stavili u pastos, krevet ili lijes. Njegovo polijeganje u lijes nazivano je simboličkom smrću misterija, a njegovo izbavljenje podizanjem iz mrtvih. Kaže jedan drevni pisac koji ga navodi Stobej, smetanje u smrti baš kao i prilikom inicijacije u misterije. A riječ odgovara riječi kao i stvar stvar, jer pokapanje znači umrijeti, a smrt biti iniciran. Lijes kojeg u slobodnom zidarstvu nalazimo na crtačim pločama početkom prošlog stoljeća uvijek je tvorio dio simbolike trećeg stupnja, gdje figurira iste stvari kao i pastus u drevnim misterijama. 2.
Predsjednik Kennedy je sjedio na čelu stola kao simbola bijesa u Bijeloj kući. Iza njegovih leđa iznad kamina visio je portret Abrahama Lincolna, ubijenog predsjednika. Sa svake strane te slike bile su urne koje su sličile takozvanim pepeovnim urnama, odnosno posudama u kojima se drži pepeo umrlih. Jedna od knjiga od JFK zvala se Tri koraka do Bijele kuće, Three Steps to the White House. U slobodnom zidarstvu postoje takozvana tri simbolička koraka. To tri velika koraka simbolički vode od ovog života do izvora sveg znanja. Tri. Svako majstor u slobodnom zidaru treba biti očito bez daljnjih objašnjenja da se tri koraka poduzimaju iz tame prema mjestu obasjanom svjetlom, bilo figurativno ili zbiljski iznad lijesa, simbola smrti. Time se simbolički prikazuje prolaz kroz smrt iz tame i neznanja ovoga života do svjetla i znanja vječnog života. Od najranijih vremena to je bila prava simbolika toga koraka. Četiri. Tijelo predsjednika Kennedyja položeno je u lijes koji je postavljen u sredini kruga ispod kupole u zgradi Kapitola. Podar je bio privremeni objekt od drveta, prikladno ukrašen pogrebnim simbolima, a predstavljao je grobnicu ili grobni spomen. On sačinjava dio ukrasa lože žalosti. Taj izraz iz masonske enciklopedije odnosi se na ceremonije trećeg stupnja u ložama francuskog obreda. Snimljene slike Kennedyjevog lijesa i odra prikazuju ta dva rekvizita posmrtnog obreda kao točku u krugu. Prodnost je simbolički označena točkom unutar kruga, proizlazi iz drevnog obožavanja sunca. U kultovima misterija i religijama prodnosti redovito nalazimo legendu o smrti božanskog junaka te o nestanku njegova tijela. U kasnijoj potrazi i navodnom pronalaženju tijela vidimo jednu lukavštinu u vidu kompleksne psihološke varge. Rečeno je da su tijelo sakrili ubojica ili ubojice božanskog junaka. Skrivanje tijela se naziva afinizam i to je obred masonskog trećeg stupnja. Sada tko bi htio razumjeti mehanike grupne kontrole uma, posebno bi trebao proučiti treći i deveti stupanj i sve stupnjeve slobodnog zidarstva općenito. Nestanak tijela, afanizam prisutan je i kod ubojstva predsjednika Kennedyja. Predsjednikov mozak je uklonjen, na njegovo tijelo pokopano bez njega. Dr. Cyril Vecht, glavni mrtvozornik okruga Allegheny u Pensilvaniji, bivši predsjednik Američke akademije forenzičkih znanstvenika i profesor patologije i prava, dobio je dopuštenje Kennedyjeve obitelji godine gospodnje 1972. da pregleda materijale s obdukcije iz Nacionalnog arhiva. Kada je rutinski zatražio da pogleda mozak, Vechtu je rečeno da ga nema, kao ni mikroskopskih slajdova mozga. Prema riječima Mariona Johnsona, čuvara materijala Warrenove komisije u arhivu, mozak nije ovdje. Ne znamo što se s njime dogodilo. Pet. Ako se i kada mozak pronađe, dovršio bi se čitav proces pod nazivom navodnike ureza. U masonskim misterijama to su simboličke ljestve. Na masonskoj crtačoj ploči iz godine gospodnje 1776. nalaze se ljestve s tri prečke, što je značajna preinaka u uobičajenih ljestava u takvim izvorima. Sedam prečak. Postoje naravno raznorazne ljestve, brahmanske ljestve sedam prečaka, kadoš ljestve sedam prečaka, rozenkrojčarske ljestve sedam ljestava.
7 prečaka. Jako obovelješte uz pridružene različite brojeve prečaka. Kabalističke ljestve, 10 prečaka. Tu su zatim stare ljestve Tima Finnegana, koje su nekoma poznate kao ljestve nesreće. Načinjene su izgleda od jedne lažne prečke za drugu. Nakon što je Kennedy ovdje smaknut iz središta kruga rotonde u zgradi Kapitola, odnešen je uz veliku pompu van na ulice kako bi ga mogla vidjeti javnost. Pogrebna povorka neplanirano se zaustavila na aveniji Pensilvanije ispred restorana Occidental, zapadnjačkog restorana. A snimljena je slika zastave prebačene preko Kennedyjeva ljesa iznad kojeg se ističe riječ Occidental, zapadnjački, zapadnjački. U slobnom zdravstvu te u nauku u egipatskom bogu šakalu Anubisu za mrtvu osobu se kaže da je otišla na zapad. Engleski Gone West. Nekoliko mjeseci nakon Kennedyjeva pokopa Occidental Life, osiguravateljska podružnica kompanije Trans America Corporation, oglašavala je u novinama grupno životno osiguranje za kojeg je tvrdila da je, citiram, novo, ali je sadržavalo izmjenu koja je uistinu bila originalna. Iznešena je čudnovata tvrdnja o tome kako je, citiram, sve do sada postao samo jedan način da izvučete korist iz grupnog osiguranja. Očito su neke prilično duboke promjene načinjene u načinu na koji stvari stoje nakon što je ubijanje kralja postalo fate accompli, svršen čin. Prije nego što je JFK krenuo na svoj Jornada del Muerto, putovanje smrti, fotografiranje s jugoslavenskim, seks jugoslavenskim diktatorom Titom na zavojitim stepenicama u Bijeloj kući. Tito je značajno ime u slobodnom zidarstvu, budući da je to i naslov dat princu Harodimu, prvom sucu i načelniku imenovanom od strane kralja Solomona. Naslov Tito navodno je bio osobito drag kralju Solomonu, čiji je hram bio rasadnik lupeštva, mijenjanja novca, muške i ženske prostitucije i čarobnjaštva. Taj drevni Tito predsjedao je ložom intendanata tog hrama, a bio je jedan od 12 vitezova iz 12 plemena Izraela. Predsjednik Kennedy fotografiran je kako stoji ispred Tita na stepenicama ispod portreta ubijenog predsjednika Garfielda. A još jedna slika snimljena je na stepenicama ispred slike Lincolna, odnosno limuzine Lincoln Continental, u kojoj je Kennedy ubijen. John Fitzgerald Kennedy, jedini sveopći katolički predsjednik Sjedinjenih Država, bio je ljudski i žrtveni jarac, farmakos ili farmakos, mogu značiti očaranost drogama i čarobnjaštvom, ili pretučen, sakat ili žrtvovan. U alkemiji ubijanje kralja bilo je simbolizirano razapetom zmijom na tau križu, što je predstavljalo inačicu Isusovo raspeću. Isus Krist je bio mučen i ubijen, što je bila posljedica spletaka ljudi iz Salomonova hrama koji su ga mrzili jer su ga se plašili. Oni su bili predani sljedbenici egipatskog, babilonskog i feničkog misticizma. Obično ubojstvo slobodnim zidarima ne znači mnogo, a kod ubojstva Kennedyja dali su si nevjerovatno mnogo truda i preuzeli velik rizik kako bi taj njihov gnjusan čin odgovara u drevnom prinošenju žrtve u vidu ubijanja kralja. Već sam navio da su trojica skitnica koji su uhićeni u vrijeme atentata u Dallasu barem jednako važni simbolički kao i operativno i da u slobodnom zidarstvu predstavljaju trojicu nevrijednih zanatlija. Ova simbolika je istodobno snažan psihološki udarac zadat žrtvi i njenim suradnicima, znak osuvječene istrage, pretpostavljena besmislena narav bilo kakvog traganja za autentičnom naravi ubojica i zrcalo ili skupni doppelganger, dvojnik, trojica ubojica koji su doista izvršili ubojstvo.
Trojica nevrednih zanatlja kao dio obreda inicijacije za majstora zidara, što je treći stupanj slobodnog zidarstva, imaju dramatsku ulogu, jer otkrivaju najtrajniju i najvažniju misteriju masonskih rituala, legendu o ubijenom majstoru. Nakon krađe se nevolja, kandidatu se stavlja povijest na oči dok mu starješina počinje pripovijedati o ubojstvu Hirama Abifa, majstora graditelja Salomonovog hrama. On objašnjava da su trojica napadača koji su zatražili da im budu odane tajne majstora zidara napali Abifa, nakon što je Abif odbio odati tajne ubijenje. Nakon što je obaviješten da je starješina nestao, kralj Salomon zapovijeda da u potragu za njime pođu svi radnici. Na početku hrabri Salomonom priopćuju da su nestala i trojica zanatlija, Jubela, Jubelo i Jubelu. Šest. Trojica ubojica na kraju su uhićena i ubijena po zapovjedi kralja Salomona. Tako završava inicijacija majstora zidara, najzanimljiviji od tri stupnja, jer sadrži neobjašnjenu alegoriju koja je slobodnim zidarima omogućila da se poistovjete s ulogom graditelja Salomonova hrama. Sedam. Glede pravih atentatora. Perry Raymond de Rousseau izjavio je pred velikom porotom u New Orleansu kako je sin agent David Ferry rekao da je ubojstvo predsjednika Kennedyja moralo biti uključeno najmanje troje ljudi. Dvojica bi spalila hitce za odvraćanje pažnje, a treći bi spalio najsudbonosni hitac. Ferry je kazao da bi jedan od te trojice morao biti žrtveni jarac. Također je naveo kako su razmatrane mogućnosti bijega, rekavši da bi žrtvovani čovjek pružio preostaloj dvojici dovoljno vremena da umakne. Osam. Warrenova komisija. Slobodni zidar Lyndon Johnson naložio je slobodnom zidaru Earlu Warrenu da istraži smrt sveopćeg katolika Kennedyja. Slobodni zidar 33. stupnja Gerald Rufford imao je vrlo značajnu ulogu pri sprječavanju da i ono malo dokaza uloku stigne do planeta. Davanje informacija komisiji bilo je povjereno slobodnom zidaru 33. stupnja J. Edgaru Hooveru, bivšem cinom direktoru u slobodnom zidaru Elenu Julesu, dato je u zadatak da filtrira sve podatke njegove agencije koji su se prosljeđuju komisiji. Jer je paranoidno biti sumnjičav prema nalazima komisije, uzevši u obzir sve navedeno. Bi li bilo paranoidno sumnjati u naciste kojima bi bilo naloženo da istraže smrt nekog židova, ili sumnjati u komisiju Ku Klux Klana koja bi istraživala smrt nekog crnca? Pišući u enciklopediji slobodnog zidarstva, dr. Albert McKay, slobodni zidar 33. stupnja, najistaknutiji masonski povjesničar 19. stoljeća, definira izraz hoodwink, obmanuti, prevariti, kao, citiram, simbol tajnosti, šutnje i tame u kojem se misterije našeg umijeća trebaju sačuvati od neposvjećenog pogleda svjetine. Smataju nas profanima, uljezima, outsiderima, nečistima i odveć iskvarenima da bismo mogli spoznati njihove svete istine. Da ubojstvo seksualne nastranosti, kontrola uma, napadi na stanovništvo Sjedinjenih Država. Sve su te stvari tako uzvišene, tako profinjene i svete da izmiču pogled običnih ljudi. Istina ili posljedice. Državnog tužioca iz New Orleansa, James Garrisona, podržavali su članovi kluba Istina ili posljedica. A Garrison je navodno bio bivši agent FBI-a koji je u određenom razdoblju svog života patio od mentalnih poremećaja. Jim Garrison je bio outsider u makinacijama tajnog društva naspram FBI-a. A vrlo je lako moguće da je farmakološki ili hipnotički potaknut da pokrene svoju zlosretnu istragu i stekne određeni položaj
u komisiji istina ili posljedica. Vrlo neobičnog naziva istina ili posljedice, truth or consequences, u Novom Meksiku smješten je na 33. stupnju sjeverne geografske širine, a blizu iste te zemljopisne širine John Fitzgerald Kennedy postao je prinešena žrtva. Dok se na istoj zemljopisnoj širini na ovome planetu nalazi glavni hram, barem u moj mapak i čarobnjaka, odnosno Solomonov hram u Jeruzalemu, koji je nekoć stajao ondje i koji bi se prema masonskim prisegama trebao ponovno izgraditi na tom 33. stupnju. U doslovnom alkemijskom smislu očitovanje svega što je skriveno je postignuće trećeg zakona alkemičara, a do sad je još neostvareno ili barem nije dovršeno. Druga su dva su ostvarena, stvaranje i razaranje prvobitne materije i eksplozija prve atomske bombe kod Trinity Site u Novom Meksiku. Na 33. stupu zemljopisne širine, jer razbijanje i ponovno sastavljanje prva su načela alkemije. Atomska bomba je razbila pozitivne i negativne muške i ženske elemente koji sačinjavaju prvobitnu materiju, što je kulminiralo nakon nebrojenih tisuća godina alkemijskih pretpostavki i prakse ubijanjem kralja na lokaciji Trinity, trojstva, udila i plazi udala su nedaleko od 33. stupnja sjeverne geografske širine. Jedino ponavljanje iznešenih informacija u kombinaciji sa znanjem o tom mehanizmu očitovanja svega što je skriveno pruža mu vrst smjerosti i volje koje mogu pokazati da smo svjesni svih neprijatelja, svih protivnika, svih trikova i mašinerije, a ipak još nismo uvjereni da radimo za istinu zbog istine same. Neka ostali preuzmu na sebe i na svoju djecu posljedice svojih postupaka. Alkemija ritualnog ubojstva. Michael Hoffman, suautor knjige Tajna društva i psihološki rat, Secret Societies and Psychological Warfare, jedan od najistaknutijih svjetskih stručnjaka za Kennedyovo ubojstvo, objašnjava. Citiram, svakom studentu masovne psihologije trebao bi biti nedvojbeno jasan gotovo trenutačni rasap američkog naroda nakon tog šokantnog na televiziji prikazivanog krvoprolića. Mnogo je pokazatelja te preobrazbe. U roku od godine dana Amerikanci su pretežno prešli s pamučne odjeće prirodnih nježnih boja na drečavo obojene umjetne polijestere. Popularna glazba je postala glasnija, brža i puna kakofonije. Po prvi put droge su se pojavile izvan bohemskih subkulturnih geta kao suvremeni trend. U modu su ušle krajnosti svake vrste. Na obzoru su se nazirale revolucije u sferi spoznaje i ponašanja. Od Beatlesa do Charles Masona. Od slobodne ljubavi do LSD-a. Ubojice nisu uhićene, a Warrenova komisija je bila instrument za zataškavanje činjenica. Ljudi su imali osjećaj da se osobe koje su naručile to ubojstvo cerekaju tamo negdje, pijuckajući koktele. A na osnovu svega toga američko je stanovništvo zahvatilo gotovo psihodelično čuđenje. Jezovite drhtaj nakon kojeg je nastupila sljedeća spoznaja. Tko god da je uspio ubiti predsjednika Sjedinjenih Država u po bijela dana i proći nekažnjeno, proći će nekažnjeno, ma što uradio? Tajna skrivena vlada iza vidljive vlade ovih Sjedinjenih Država postala je bolno očigledna na jedan subliminalni način ispod praga svijesti, slijevajući u našu stvarnost obujicu halucinogenih elemenata. Dobrodošli u OS, zahvaljujući ljudima iz OS Valda i Rubija. U kolektivnoj psihi američkih masa dogodila se predaja, ustupanje moći, javna moć izabranog lidera i vrhovnog rukovodioca prešla je neizabranoj, nevidljivoj grupaciji sposobnoj da ga nekažnjeno likvidira. Po prvi put njihove povijesti od masonskog ubojstva pisca Williama Morgana, godine 1826. Amerikanci su bili prisiljeni suočiti se s mrtvošnom stvarnošću u kojoj neka skrivena vlast upravlja svijetu. Sir James Fraser, pišući u knjizi Zlatna grana, studija o magiji i religiji, The Golden Bow, A Study in Magic
and religion. Objašnjava da kada božanskog kralja ubije netko tko je jači ili vještiji, ove božanske moći koje su pripadale kralju sada prelaze primjereno i prijelazno s pobjeđenog pobjednika. Ulaskom ovakve svjesnosti u podsvjesni grupni sanjarski um američkih masa uspostavljanje novih simulakrum, šokantno uvođenje dijametralno suprotne nove stvarnosti, klasičan scenarij druge faze alkemijskog programiranja kristokraciji znano pod imenom, pod nazivom Clamores. Američki narod sada se morao suočiti sa zastrašujućom i drugačijom stvarnošću. Stvarnošću vlade u sjeni nad kojom nema nimalo kontrole niti o njoj išta zna. Takav usmjerujući proces ubezanje time do maksimuma. Avangardno reklamiranje, glazba, politika i vijesti od sada će prikazivati osobito u elektronskim medijima, ponekad oblaš, ponekad otvoreno, sjenomitu stranu stvarnosti, podzemnu amoralnu struju svojstvenu kući smijeha, u Luna Parku s izobličenim ogledalima i slično, a povezanu s ekstremnim seksom, ekstremnim nasiljem i ekstremnom brzinom. Suptilno se pokazalo da su statični prikazi predstavnika etablirane religije, vlasti, politike i biznisa utegnutih u odijela i kravate podređeni moćnicima u sjeni po kojima je američko stanovništvo krajičkom njihova kolektivnog oka postupno dobivalo sve širi uvid. Zanimljiva posljedica te pojave je da ona istodobno stvara i strah i ulagujući impuls, te sprečava svaku inicijativu od strane njenih opažatelja, koji ne posjeduju nikakvu zapanjuću brzinu, niti su njihove životne prilike slične kući i smijeh. Ljudi stječu dojam da žive u palači punoj čudesa kojima manipuliraju krasni, ali sotonski prinčevi s tolikim znanjem, moćnim iskustvom, da su silno nadmoćni u ostatku čovječanstva. Oni su prošli kroz sve što se može proći, oni su radili sve što se može raditi, oni vode spektakl koji nas opčinjava, a mi smo odlučili gledati sve što nam nude. Hipnotizirani smo i očajnički želimo vidjeti njihovu najnoviju produkciju, njihovo najnovije uzbudljivo objavljenje, čak i kada se uzbuđenje temelji isključivo na daljnjoj potvrdi naše dehumanizacije. 10. Kao što je objašnjava J.G. Ballard, autor i istraživač okolnosti ubojstva JFK, u ovoj prejako osvjetljenoj domeni kojom vladaju prikazi svemirske utrke i vjetnamskog rata, ubojstva Kennedy-a i samoubojstva Marilyn Monroe, odvijala se jedinstvena alkemija mašte. Zatiranje osjećaja i emocija, smrt, suosjećanja, stolovali su poput kakvog morbidnog sunca nad igralištem tog zlokobnog desetljeća. Nama je namijenjena uloga zombija kojima vladari i sjene naređuju da budemo statisti i da postupamo poput ustaljenih likova u njihovoj spektakularnoj predstavi. Taj opčinjavajući proces stvara demoraliziranu, ciničku kolebljivost. Kolebljivost kao ona prisutna u subliminalnim porukama, u zagonetnim sinkronicitetima, u okultnoj sferi, preuzimala je post-ratovske događaje i prijetila rapirom, vrstom mača, dok mi je zurili u cijev pištolja, izlažući nezaštićeni dio jedne još neutvrđene forme. Percepcija se mijenja, mi se vraćamo natrag u spilju i promatramo sjene na zidu, vjerujući da su stvari. Cjelokupna tradicija nam govori da neki stručnjaci polaze krivim putem, braća ljevorukog puta ili crnomagijaši. Sve teško stečeno znanje i uvide koriste kako bi promicali svoje vlastite, vrlo osobne i često vrlo opake ciljeve.
propagande, masovne traume, obožavanja slavnih ličnosti i ubojstva, restrukturira naše kulturne arhetipove u rastezljive otiske, dok mi su gionici ezoterične vožnje koja nadrasta našu trenutačnu razvučenu igru sjenki, nervozno iščekujemo sljedeći šok. Bilješke. Jedan James Shelby Donald s Mihaelom A. Hoffmanom, a drugim King Kill, 33. treći stupanj, godine 1998. objavljeno u vlastitom izdanju. Dva Albert McKay, Highwood, Encyclopedia of Freemasonry, Kessinger Publishing, godine 2003. ISBN 13-978-076-6-147-195. 3 ibit, 4 ibit, 5 Los Angeles Free Press Special Report, number 1, stranica 16. 6 John J. Robinson, Born in Blood, The Lost Secrets of Freemasonry, Mellans Publisher, stranica 221, godine 1989. 7 John J. Robinson, Born in Blood, The Lost Secrets of Freemasonry, Mayo Evans Publisher, stranica 223, ljeta 1989. 8 citiran u knjizi V.K. Bovarta, Operation Mind Control. 9 Sorcery Sex Assassination u knjizi Secret and Surprised urednika Jima Keitha, Portland, Oregon, Feral House, ljeta gospodnjeg 1993. 10 Michael Hoffman Secret Societas and Psychological Warfare Independent History and Research, godine gospodnje 2001. ISBN 13-978-097-037-8415. 11. Yoga Balar, Secret Societas and Psychological Warfare, stranica 91-95, Independent History and Research. Evo, to je to, eto, tu, ali ne treba sad se, ne treba se bojati toga, ničega, to smo već mi sve riješili. To sve stoji, mislim, ostalo, jer sad već više i nije, kako smo mi to riješili, jel? Isto kako smo, ali prvo smo mišli ono kako smo rekli po redu, prvo smo prinčeve rješavali, onda smo ove druge, jel? Malo po malo vamo rastrvotočili i vamo idemo dalje, ovo sad. Ovi kako su manje vamo za kazne i to. Što se tiče ljudi. I to je to, i tako rješavamo te probleme i to je sasvim okej, okay, tako da se ne treba zabojati nešto da je to. A to uglavnom stoji, jel, no. To su stvari koje se zbivaju, koje su se zbivaju. Sad više i ne mogu da sam ih ja zabucao, sve sad ću zabucao i ove sve. Ne mogu li više to pratiti kao ovi novi srha, ako su došli, jer su ovi veće da se otočili, ovi da su bili, ono. Kako ovi novi dolaze, već to, ono, sad malo koronica i to, malo neki, ono, zatvornik. Ovo, ono, još ćemo više, ćemo ih uvaliti. Malo ćemo ih opcije s ovima ko je tribalo i to je to. S ovim nižim demonskim bićima. I to je to, tako to ide. Uvijek ima jači od jakog, ali? Tako da je to što se tiče toga. Dobro, više neću spominjati. Da se oni pet stvari treba se rješavati, ono, na oružanjišta smrke i u svim videojima. Ne mišljat ću zaboraviti kojih je pet stvari. Pomišljat će mi se. Ali nije dobro, znam, ono, sudstvo, jel, nema tko što uđe tu, nego ja i boginja. Vam ovaj...
politika, to smo već riješili, jel? Malo po malo, ono, samo ćemo preuzima kako budu dolazili, jel? Sad kako se budu konstituirali, ovo 20. godina, to je moja godina, no, to nema više 21. godine, to su mreke 22. 23. to ne, sve 20. do dalje, do raja nebeskog. Znači sve u raju zemaljskom, sve 20. Nema dalje godine. To što se tiče toga, rekao sam da sam to govorio, ali oni su nije ovo ništa novo. Kako će se ukiniti u sve. Malo po malo i tako će i biti. No. Taka reforma kalendara. No. To što se tiče toga, onda dalje, Ja mislim, kako bi oči mogli računati dalje više ove stupnjeve, 33 stupnjeve, kad je u kojoj, kad sam ja ukinjal godinu. Kad je gotovo, nema kalendara više. To je to, razumijem, recimo između ostalog, kad bi nešto i bilo, ovi sad novi što su još prije no što ih ovi, jer oni su za crvotočne, nisu toliko okorijeli, nego ćemo i malo po malo ovi razmoraznim, opsjedat ćemo ih i tako namještati po svojoj volji, jel? Tako da mogu, jer mora i Forbes kasnije, moram to rješavati isto. Mora se uspjeti na ljestvici praktički da bude čak i tu, jel? Pa da ono muka Joker spaliti sve, samo dugo neću spaliti, treba će to raspršiva kako smo rekli. Ono. Ali kao iz prezira bilo bi kao ono, jel, da se kao Joker da spali, to sve što bude sa Forbesom primi. Jel. Tako da ćemo i to radimo i na tom, jel, znači malo po malo, ali sad to sve ide sporo. Jel. Ali ćemo riješiti to sve dok se ne zbude to ništa neće biti to. Jel. Znači mora sve biti, jel. Mora biti prvi na ljestvici u Forbes, sad da li poznato ili nepoznato, nije bitno sad, u svakom slučaju mora biti prvi u tom kontekstu. Da se ispuni i to, jel, kao, kad je već tako me Bognja izabrala, da sve kažnjavamo, znači da budemo i tu, jel. Da preuzmemo sve, znači, udri po džepu pa će onda znati, ono, jer ovo što je ono, neke abstraktne stvari, što su ono, tuke prde, jel. Kada ih udreš po džepu, znači dobro vidjeti, jel? Koliko smo moćni. Jel? To što se tiče toga, čast iznimkama, a to su opet iznimke, jel? Koje, ovo detalje nismo već riješili, oni su već i rasrvotočili, tako, koje su neki novi došli, sad više nisu toliko, ni, tek dok oni izvježbaju to, gotova sam im već za buca. Tako da to više nema nekakvih ovih. Kad govorimo o ovim stvarima, ali vezano za ove teorije zavjera, ovo sve što smo primili vlast od đavola koje smo im potrali čaj, sad više ne znam šta će, kao će znaka neka, nema im Boga, ono malim slovom. Nema više Boga svoga, malim slovom. Jer oni još misle da su Bog tamo, malim slovom. Što su varpu, to smo objašnjavali se, pa vidite u ovim prošljim videima, sad da se ne ponavljam. Nego ovdje je bitno naglasio i 5 stvari, uvijek to ponavljam. Da se ovi to što prije riješi, jer će nastupaju kazne strašne. Ka prokletstva biblijska, ono, to sve još nismo stigli do toga. Ono. Tek se radi na tom. Uvijek mu usporavam, naravno, malo da se smirim, ja sam zlopamtilo, a to odmah kažnjava sve. Ne, po meni ja bi sve potaraca već lani. Ja, već 2 godine je već trivalo, ja čekao odugovlačilo se. Da je bilo po mome to već 18. Bila je to, pošto je Lipša godina 20, ono, radi desetljeća dekada, ono, pa smo im malo namislili da bude ono po masonskom. Jel? Tako da, ovi, da bude ono čisto da je lakše pratiti. Jel, ono, isto kao što smo 90. To sam spominjao, mislim, ono sam stajao na 90. Da je ono pad onoga. Znači sad 81. 92. Češka, Slovačka, ono, nema 90. To. Tako pa gledam po dekadama da mi je lakše pratiti. Ono, ja sad 91. 92. kad su se rastavili kod i ovi pad krajine, ovi što. Ništa. To je ono pad ovog istočnog bloka i to je to. Tako se malo kasnije, ono, kad bude se opet, kad bi se povijesno promatralo, samo što povijest, više neće biti vremena za to. Onda bi ono se gledalo otprilike po dekadama, ono, to je bilo tad, kad, ono, ja se ne znam kada je Sokrat umrao, kada 2 godine hvali, ono što. Mislim, kad se gleda ono povijest, nema točnih podataka, jel? Nego otprilike, ono da imaš tu, to otprilike da je to tu, jel? A ne možeš ni pamati više podatke, pogledaš na internet, ono, kako će to više pamati, jel? Svaka čast, ko može, dobro, oni šta uče Kuran, ono, uče Kuran, ono, mislim, šta će to uči Kuran na pamet, ali eto, nema veze, ako to vole, neki zvole, jel? To je to, ali nema se šta tu, ono, mislim.
Če naš uvijek ostane, ono, kad si zbunjen, no. Ne mater isto betežno, ono, če naš još zna i na španjolski i na naš i na... Dobro, ona je kao Argentinka u tom kontekstu. A nema veze, hoće reći da to ostane, ono, jako dementno, recimo, ili nešto. Vezano, ustoji, to je zanimljivo isto. Kako, to, kako se to ne zaboravi, a ne ponavlja se, ono, kad, ono, uvijek ostane, no. One pismice zaboravi sve od druže, ti to mi ti se kunemo, ono, pogledaj. Isto se učilo na pamet sve ono, one, pisme, ono, teče, jedan se lapi, ono, ne znam, to se triga sve ono na pamet, mislim. Ja ne znam, sad znam samo nešto malo, ono, kasan, čuk ili netopir, vam, laveš, pasa, ono, Dobriša Cesarić, vam, one, i teče, jedan se lapi, i moja kaplja pomaže kad skaci, ja ne znam što, ne, nije, nije ti točno kao učenač. Iako ne idem ono, već dugo u crkvu, nije mi da, da slušam stalno, da mi se ponavlja. Znači, ostaje mi to, ja nisam ni pročita dugo. Ono, zavid, ne znam kad sam za input ovaj. I kad dođe nared, ono, ali ostaje uvijek, ono. Uče naš uvijek ostaje ovaj. Čak se može reći majko naš, ali. Da bude i to, ovaj, s obzirom na boginju, ali. Da se može, može i to, ovaj, tako protumačiti. Kao sad, a dobro, sad nije, nije bitno, nismo stigli do toga. Kao budemo to pojašnjavali zašto smo stavili boginja, a ne Bog. To smo i to sam već i govorio, ali da se naglasi upravo to ovaj, što se sve pod okriljem Boga činilo u povijesti, sad neka to pokušaju s boginjom dok sam ja ono živio, dok sam ja ovdje na zemlji. To je već malo teže, da će neko više od mene ovaj, moći spomenuti ono, rič boginja o, od svih, jel? Jer mene boginja stalo na prvom mjestu, na pameti sve ono, stalo me boginje, što kao oni tumim i ono što su držali židovi ovamo na, na čelu da pokažu profan, ono, izvanjski, jel? Mene je to tako unutrašnje, dobro, sad nije bitno, ono, hoću reći, svako da se spere, da ga, jel? Sad Boga, kroz povijest, jel? Da se sve što se sve koristilo vam križari, ovo ono, spaljivanje vištica, to, što ne znači, mi ćemo sve imati to detaljno, toga je sve bilo, ali je 87-88% bilo iskrivljeno radi materijalne pomoći, ono, radi ovih, ali onih 12-13%, to je već ono, pa neka i 20, pa neka i 2%. Pravih ovih stvari, to je već bilo gadno. Sad opet nema veze, čak i kad bi znao Vištica šta je ono čarobnjaka, bi bilo to sigurno, ali opet ne znaš šta bi s njima napravio. Ne znam zašto bi ih se zapalilo i to. O tom potom to ćemo sve da kada budemo razglabali. A bilo je. Bilo je sve do sad, dok ja nisam preuzeo sve. Bilo ih je do lani, do 19. Znam sam sve preuzeo, sad ja imam sve to što su imali, svi ti šta kavale ne postoje. Tako da i priko ovih jel, što su im davali, to znači demonska bića, to je sve ovaj, sve povezano, pa sam sve to preuzeo, sve sposobnosti tih demonskih bića, ovi 7-8 prinča, to sve imam. Sa upravljanjem se ovima imamo, isto kao nije šta ima, evo sad ovo Solomona spominjava, šta je, ima je prsten kao da upravlja sa ovim, da upravlja sa ovim demonima, da mu pomažu kao pri izgradnji hrama, svega ono, mislim, ima mudrost, ono, boginje to, no, u tom kontekstu. A to ćemo sve kad budemo ono pomalo usporedbe činili, to šta se dešava, kako to da sam se ja pojavio sa što ja, no, sa boginjom, šta. U tom kontekstu da kazna i to, no, to smo već spominjali na nekim mistima sve više, no. Što sam ti ja reći sve kako onih 5 stvari što prije se riješiti jer ćete mi napuštat, to je to. To je gadno kad se meni napustane, kad sam sve preuzeo. To je kao vi sad vam oni osvetnici. Ne znam šta je ispuno na kraju ovi, ali oni što isto ima neku ruku, nešto je skupio, neke rubine. No. Kao film, ono pa sve potaraca ove sve ove i šta su, kao gledam ono filmski, jer mislim da bude lakše no, shvatiti. Dođemo u Hulk, on ga i suđeno, čekamo Hulk. Kao u tom kontekstu dođe ovi drugi jer ovome drugome na njegov način. Svakoga na svoj način jel, zgazi, ono, kao super junaci, ono, nešto. Tako da, i to je to kad se pojavi, znači sad smo mi to sve grupirali, dovi svi prinčavi, sad ćemo gaziti sve to. Znači, čisto slikovito za dicu malo da znaju, ono, da im bude lakše objašnjavati. Kaj već ne razume ovi stvari, ono, kaj se ide stručno reći nešto. Onda, ono, razumijem, onda
pokušavamo ka Platon ući u mit, ono, da se kao lakše, da se primi. Evo, čak i ovdje spominjao mit u pećini od Danijela Vestulina, isto. Kad je išao objasnio kako se obraćamo u pećinu. U tom kontekstu, kad zatvaram oči to. Dobro, svakako, to je to što se tiče toga, eto, dalje ja ne bih puno dulje, ne znam sad kakve su ove relacije. Mislim da je to dovoljno i ovo je, Bog mi se dobro oduljilo. Ovo je više od njan, sad ne vidim ovo. Ura i korac, jel? Znači, ipak, kad zadnji put izbacimo 45, a sad sam stavio dva videa, pa može ura i korac. Dobro, nema veze, glavno smo ovo riješili i to je to, pa sad idemo. Pa ćemo se vidjeti sad drugi put kad bude ovaj. Eto ga, sve je staro, nemam video, tako da je dobro da ne moram činiti dva. Eto ga, pa se vidimo.